Jedan inspekcijski nadzor, izvršit ćemo vašim ugostiteljskim objektom, da vidimo ispunjavanje minimalno tehničkih uvjeta. Turističke inspekcije. U predsezoni obavljen je nadzor luka nautičkog turizma, hotela, kampova te seoskih domaćinstava. Sada su na red došli ugostiteljski objekti sezonskog karaktera. Na terenu se identificira odgovorna osoba za vođenje objekta, pregledava dokumentacija rješenja nadležnih ureda za ispunjavanje djelatnosti te pregledava objekt. Kazne su najrigoroznije u slučajevima rada suprotno rješenju nadležnog ureda, što znači najjednostavniji primjer je iznajmljivač koji ima legaliziran jedan apartman, a goste prima u još dodatna 2-3 apartmana ili u pogledu uređenja i opreme ugostiteljskih objekata. Ako postoje nedostaci koji se odnose na minimalne tehničke uvjete, donosi se upravna mjera kojom se naređuje njihovo uklanjanje. Uz to se uvijek vezuje kakva prekršajna mjera ili sankcija. Prioritet provođenja nadzora ipak je unaprjeđenje postojeće razine kvalitete. Uvijek je bitno da gost bude zadovoljan, da je kvaliteta koja je pružena u ugostiteljstvu i turizmu bude znači zadovoljavajuća i kad se gost vraća znači sljedeći put da nađe nešto više i bolje. Evo ovako, uvidom u vašu poslovnu dokumentaciju i pregledom vaših poslovnih prostorija utvrdili smo da nema nedostataka, stoga nema poduzimanja nikakvih mjera, prekršajnih i upravnih. Ne znam da li na ovaj pročitani zapis imate kakvih primjedbi. Nema nedostataka, nema ni primjedbi. Da li imate primjedbi na rad inspektora? Evo da, sve bi bilo tako. Potom mi ćemo se to isprintati, potpisati. Danas nismo utvrdili nikakve nepravilnosti, ali moram naglasiti da ovaj objekt je već bio kontroliran od strane turističkih inspektora i kroz godine se dogodila upravo ova kvaliteta, znači koja je svaki put znači na jednom višem nivou. Završili smo sve po propisima i sve se uredno radi kako zakon nalaže. Novi zakon o ugostiteljskoj djelatnosti na snagu stupa krajem srpnja. Prema ugostiteljima će doznajemo imati još više razumijevanja. Ja zahvaljujem. Hvala vama i hvala za doviđenja. Hvala za doviđenja. Hvala za doviđenja.